Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama. Konstituirano gradsko vijeće grada Orahovice. Saša Ristar, novi predsjednik gradskog vijeća. 208 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Hrvatskoj u zadnja 24 sata. Dvoje ljudi je preminulo. U Virovitičko-podravskoj županiji jedan novi slučaj zaraze. Virovitička tvrtka Flora proslavila 100 godina postojanja. Povodom 100 godišnjice u prostorijama tvrtke otvorili izložbu Stoljetni virovitički cvijet. Nakon što su prije mjesec dana u Orahovici održani izvanredni izbori za gradsko vijeće, jučer je u prostorima multifunkcionalne dvorane u Orahovici održana i konstituirajuća sjednica tamošnjeg gradskog vijeća. Izbori koji su održani 12. srpnja donijeli su HDZ-u 7 mandata, HSS-u 5, SDP-u 2 te nezavisnoj listi Hrabro 1, dok je SDP dobio još jednog vijećnika prema zakonu o manjinama u gradskom vijeću. Od 16 izabranih vijećnika, koliko ih je na prijevremenim lokalnim izborima dobilo mandat, jučerašnjoj sjednici nazočilo je njih 15. S 12 glasova za i 3 suzdržana, Saša Ristar, nositelj liste HDZ-a, relativnog pobjednika prijevremenih izbora, izabran je za predsjednika gradskog vijeća, dok su Mirko Sekulić s 12 glasova za, 2 protiv i 1 suzdržan, te Tomislav Petrušić s 12 glasova za i 3 protiv, izabrani za dopredsjednike vijeća. Novoizabrani predsjednik Ristar u kratkom obraćanju zahvalio se vijećnicima na ukazanoj potpori, te se zahvalio svim biračima koji su izašli na srpanjske prijevremene izbore. Kao relativni pobjednici ovih izbora imali smo legitimno pravo predložiti predsjednika gradskog vijeća iz redova HDZ-a, što smo i učinili. Želim sve vas večeras podsjetiti na 2017. godinu, kada je bio početak prošlog mandata i tada s HDZ-om nitko nije htio razgovarati, niti je itko pozivao na bilo kakvu suradnju. Na kraju, koalicija koja je tada obnašala vlast razišla se i dobili smo ove prijevremene izbore. Želim javno reći da iako je večeras HSS podržao prijedlog nas kao HDZ-a, ni u kom slučaju ne znači da postoji bilo kakav dogovor među strankama ili bilo kakva koalicija. Pred nama je kao vijećnicima dosta posla, nemamo informacije o stanju u gradu i u gradskim poduzećima, budući da od početka godine nemamo niti gradsko vijeće. Kao predsjednik gradskog vijeća dostavit ću u grad koje podatke i u kojem roku tražim da se predstave svim vijećnicima. Kao predsjednik zalagat ću se za puno veću transparentnost rada grada i svih gradskih poduzeća, jer osobno smatram da svi naši sugrađani imaju pravo znati gdje, kako i na što se troši njihov, odnosno naš novac. Od svih vijećnika očekujem korektnu suradnju, a svi imaju moj broj i kontakt i bit ću na raspolaganju svima 24 sata dnevno, rekao je novi predsjednik gradskog vijeća Orahovice Saša Ristar. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je potvrđeno 208 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je do sada rekordan broj novooboljelih u jednom danu. Tako je broj aktivnih slučajeva trenutno 961, a u zadnja 24 sata preminule su i dvije osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. 116 pacijenata trenutno su na bolničkom liječenju, od toga ih je na respiratoru 10. U posljednja 24 sata testirano je i 1249 osoba. Broj slučajeva od početka epidemije iznosi 6258, a 163 ih je preminulo od početka pandemije. Splitsko-dalmatinska županija i grad Zagreb u zadnja 24 sata imaju najviše novozaraženih, 79 i 50, a prosječna dob novozaraženih je 31 godinu. Na području Virovitičko-podravske županije zabilježen je jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Riječ je o mlađoj ženskoj osobi koja se zarazila na ljetovanju i ima blage simptome bolesti, izvijestili su iz stožera civilne zaštite Virovitičko-podravske županije. Istovremeno se jedna osoba i oporavila. U posljednja 24 sata testirano je 18 osoba, od čega je njih 17 bilo negativno. A broj testiranih od početka epidemije u toj županiji je 2511. S obzirom na razvoj epidemiološke situacije i provedenu analizu načina širenja bolesti COVID-19, Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske
donio je odluku o nužnoj mjeri ograničavanja radnog vremena ugostiteljskih objekata. Navedenom odlukom ograničeno je radno vrijeme ugostiteljskih objekata iz kategorije barovi, kao što su noćni klubovi, noćni barovi, disko barovi, kafe barovi i slično, koji smiju raditi najduže do 24 sata. Navedena mjera počinje se primjenjivati od danas i bit će u primjeni idućih 10 dana. Alemka Markotić, ravnateljica klinike za infektivne bolesti, apelirala je na mlade da pokušaju osvijestiti to da se ne moraju potpuno odreći zabave, ali moraju biti odgovorni, moraju držati distancu i poštivati higijenske mjere. Za mnoge Virovitičane, tamošnja tvrtka Flora samo je poduzeće koje se bavi komunalnim poslovima. No istina je nešto drugačija. Nakon otvorenja zanimljive izložbe u predvorju tvrtke, povodom 100 godina postojanja, priča o toj tvrtki postaje priča o tradiciji izrade umjetnog cvijeća i povijesnim činjenicama koje valja sačuvati za buduće generacije. Bogata povijest grada Virovitice, osim u dvorcima, knjižnicama i muzejima, od danas se čuva i u predvorju virovitičke tvrtke Flora. Radi se o 100 godina djelovanja proizvodnje umjetnog cvijeća, koja se 1960. godine, kad je grad Virovitica kupio tvrtku Flora, zapravo pretvorila polako i u komunalnu djelatnost. 1920. godine gospodin Polak je u Beču kupio sve strojeve za Floru u tvornicu umjetnog cvijeća i dovezao u Viroviticu, doslovce dovezao tri Austrijanke koje su naše žene obučile kako raditi umjetno cvijeće. Interesantno je znati danas, kada se cvijeće naveliko uvozi iz Dalekog istoka, da je Virovitica početkom 20. stoljeća imala tvornicu umjetnog cvijeća. Gospođa Županić već pune 34 godine radi u toj tvrtki, te je 80. godina sačuvala veliki dio eksponata izloženih na ovoj izložbi, a slična izložba vezana za proizvodnju umjetnog cvijeća u Virovitici održana je u Gradskom muzeju 2004. godine. Sve ove stvari koje su ovdje izložene su zapravo rađene, ja ću biti samo možda neskromna pa ću reći da su to mojih ruku djelo, po sjećanju onda živućih zaposlenica koje su radile na tomu. Odnosno, to su replike izrađene po njihovom sjećanju, odnosno po slikama koje su datirale iz tog vremena. Mi danas kao tvrtka, odnosno komunalna tvrtka, obilježavamo 100 godina postojanja, što mislim da je jedan respektabilan period za jednu tvrtku, pogotovo tvrtku koja je u vlasništvu jedinice lokalne uprave i samouprave. Na to smo naravno ponosni i ovu izložbu koju smo danas upriličili htjeli smo na neki način simbolično pokazati što je tvrtka Flora bila prije 100 godina, a danas je tvrtka Flora tvrtka sa 160 zaposlenih, tvrtka koja radi sve što je vezano za zaštitu okoliša i gospodarenje otpadom. Pored toga, znači, radimo još i dodatne djelatnosti, to su pogrebna djelatnost, trgovačka djelatnost. Nastavimo, znači, obuhvatiti kroz taj jedan segment poslovanja sve ono što muči jednu sredinu, jednu lokalnu zajednicu kao što je grad Virovitica. Uz ovu stoljetnu tradiciju Flore, ova tvrtka grabi europskim koracima u korak s vremenom. A ono što je dobro, što se baštini u Europskoj uniji kao pozitivno, kao kvalitetno, želimo i mi preslikati ovdje u našu malu Viroviticu, da je naša Virovitica u tom segmentu, kao što je u mnogim drugim segmentima napredovala i napreduje, da je u tom segmentu bude sredina koja je uredna, koja je čista i koja zna kako rješavati probleme vezane za zaštitu okoliša i gospodarenje otpadom. Od sada će svaki posjetitelj tvrtke Flora ulaskom u istu osjetiti dašak povijesti koju donosi ova izložba. Kada smo pogledali ovo okruženje gdje živimo i radimo, nekako smo zajedno zaključili da bi i taj jedan segment povijesti dobro došao u ovu našu, da tako kažem, radnu sredinu. Što se tiče nas kao ljudi, znači ovo je jedna poveznica od trenutka postanka do danas, a s druge strane puno ljudi dolazi u našu tvrtku, bilo da se radi o poslovnim partnerima, bilo da se radi o našim korisnicama usluga, pa zašto i oni ne bi osjetili taj dašak povijesti koja je 100 godina, da se vidi da Flora nije nastala nekakvim političkim odlukama prije 10, 15 ili 20 godina,
nego da je Flora tvrtka koja živi i radi već 100 godina na ovim prostorima. Iako se sve vezano uz ljepotu cvijeća može nazvati umjetnošću, vješte ruke tadašnjih radnica morale su imati dodatnu dozu domišljatosti i spretnosti. Mislim da je danas, s obzirom da je tehnologija daleko napredovala i otišla u naprijed, onda je bilo puno teže raditi. Radili su se, ne znam, recimo kod tih vjenčića, sve je to rađeno ručno. Sa vatom, sa voskom, sa ljepilom za drvo i onda tučci za te cvjetiće su se zapravo močili u gris. Jer nije bilo plastike, nije bilo ničega, to je bilo sve onako prirodno i ovoga normalno rađeno. Budući da je ova izložba trajna, ne sumnjamo da će svaki Virovitičanin biti upoznat s poviješću ove tvrtke, a time i spoznajom o tradicijskom bogatstvu cijelog grada Virovitice. U vrućim ljetnim danima brojni Vinkovčani i njihovi gosti okripo mogu pronaći na koničkom klubu EO Hipus, koji na doma grada Vinkovaca nudi mnoštvo zanimljivog sadržaja. Dok najmlađi mogu uživati u besplatnom jahanju konja i ponija, skakanju na napuhancu, oni nešto stariji mogu se osvježiti pićem iz Horse Boxa, mobilnog ugostiteljskog objekta smještenog u prikolici za konje, za kojega su početkom ove godine osvojili nagradu Suncokret ruralnog turizma u kategoriji poduzetnika u ruralnom turizmu. Na 10.500 kvadrata prostora smjestio se konjički klub EO Hipus, vinkovački klub koji postoji već 11 godina. Osim divnih konja i ponija, ovo je zapravo priča o realizaciji inovativne ideje koja ranije na ovim prostorima nije viđena. Nekada prikolica za konje, danas turistička atrakcija. Horse Box je mobilni ugostiteljski objekt kojeg je struka u turizmu nagradila suncokretom ruralnog turizma. Horse Box je otvoren prošle godine u 9. mjesecu. Bilo su velika očekivanja od ove godine, zato što stvarno se pokazao kao jedno, kako sam i dobila nagradu za inovativno rješenje u turizmu. Stvarno je nešto inovativno, prvi smo u Hrvatskoj, tako da evo, to je dodatna ponuda uz naše konje, uz našu prirodu, gdje vi možete doći, opustiti se, djecu pustiti da se igraju bez problema. Godinama se radilo na realizaciji zanimljivog plana pretvaranja prikolice iz 1989. godine u moderni ugostiteljski objekt u kojemu se nalazi sve potrebno. Kafe aparat, perilica posuđa, sudoper, hladnjak. Kafić na kotačima ide gdje god je potrebno, a to zadovoljstvo obitelj Rapčan stajalo je nemalih 280.000 kuna. Kad su došli u komisiju vidjeti, kaže, ovdje je neka posebna energija, ali ja vjerujem da su to zaslužni naši konji, jer oni zrače tom pozitivnom energijom, onda smo i mi pozitivni i naši gosti i zapravo svi smo ovdje pozitivni i zapravo zaboravimo na sve naše probleme. Evo, tako i ja sam sad u procesu nekakvog liječenja, gdje dolazim ovdje, jer ovdje je moj lijek. Spoj ugodnog s korisnim i za Marijanu i za sve ljude željna bijega iz grada i uživanja u prirodi sa svojom obitelji, tim više jer ovdje je zagarantirana socijalna distanca. Fascinantno je to što nama dolaze gosti iz cijelog svijeta, dok Vinkovčani u pravilu kada dođu kaže iznenade se, pa mi nismo znali da vi tu postojite, iako klub postoji skoro već preko 10, sad 11. godina postojanja, je napravljen da bude ciljena publika ljudi sa obiteljima. Evo, igrališta za djece su tu, napuhanac i tako neke stvari koje u gradu teško mogu naći na jedno mjesto, da ljudi mogu dovesti djecu, djeca skaču po igralištu, igraju se, oni na miru mogu popiti kavu. Na kavu u klub, a onda i na terapijsko jahanje dolazi obitelj Lamešić, čija 9-godišnjak Čilana boluje od Williamsova sindroma, rijetke genetske bolesti od koje u Hrvatskoj boluje tek 10 osoba. Tete mi se sviđa jako. Tete ti se sviđa i konj? Da. Da, dobro. Ideš u školu? Da. Koji razred? Treći. Naša Lana kroz 4 godine jahanja kod nas je puno spretnija, mama je puno zadovoljnija s njom i učiteljica je primijetila promjene gdje je Lana puno otvorenija prema ljudima i naravno ta motorika koja se daleko, daleko poboljšala. Provedba projekata terapijskog jahanja, pomaganje ranjivim skupinama društva, ulaganje u zajednicu, a sada i u razvoj kontinentalnog turizma. Puno je dobrih razloga za posjet konjičkom klubu, dok kojega Vinkovčani imaju samo 5 minuta vožnje automobilom.
I ostaje nam vremenska prognoza. Sutra u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu promjenljivo i nestabilno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Prema večeri sa zapada postupno smirivanje i smanjenje na oblake. U Dalmaciji pretežno sunčano i vruće, no uz jači razvoj oblaka moguće poneki pljusak. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice moguća magla, vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu i umjeren sjeverozapadni i zapadni, a na jugu još prijepodne jugoistočni. Najniža temperatura zraka od 15 do 20, na Jadranu 21 do 25, a najviša dnevna od 24 do 28 na kopnu, te od 29 do 33 Celzijeva stupnja na obali, otocima i u unutrašnjosti Dalmacije. Biometeorološke prilike će u cijeloj Hrvatskoj biti razmjerno nepovoljne. Oblačno i nestabilno vrijeme može kod meteoropata doprinijeti slabijem raspoloženju te jačanju tegoba od kojih inače pate kronični bolesnici. Stoga im se preporuča izbjegavanje suvišnih napora. U Dalmaciji će tegobe biti nešto slabije izražene. Idućeg dana u unutrašnjosti promjenljivo s mjestimičnom kišom i pljuskovima s grmljavinom, osobito u utorak. Na Jadranu pretežno sunčano, tek rijetko uz poneki lokalni poslijepodnevni pljusak u nedjelju i ponedjeljak, a utorak će pljuskovi biti češće. Vjetar većinom slab, na Jadranu i umjeren zapadni, dok će u ponedjeljak zapuhati jugo koje će u utorak na većem dijelu Jadrana krenuti na sjeverozapadnjak. Biće vrlo toplo i vruće, osobito na Jadranu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ponovno se vidimo u ponedjeljak u 19 sati. Do tada, srdečan pozdrav!